Znamo zašto se borimo i od toga nećemo odustati ni milimetra, poručili su jutros s prosvjednog punkta kod Jarmine seljaci predvođeni Tomislavom Pokrovcem. Proveli su već 7 noći na cesti uz traktore, a provest će ih i 77 bude li potrebe, poručili su ministru Čobankoviću, držeći sramotnim njegove sinoćnje izjave. Drago nam je da je ministar pokazao svoje pravo lice. I zašto kažem da nam je drago? Kažem iz jednog razloga, da je ministar pokazao svoje pravo lice, gdje smo mi sretni sa tom izjavom, jer znamo da ministar Petar Čobanković nikada neće imati situaciju da bude ministar hrvatske poljoprivrede, hrvatskih seljaka. Što više, uništio je ovu poljoprivredu, uništio hrvatsko selo zajedno sa njegovim vodstvom, sa vladom, i što više vidimo da je jedini ministar koji je sa najdužim stažom i najviše traktora ima na hrvatskim prometnicama. Na cestama je više od 300 traktora i dalje je u blokadi Južna Vinkovačka obilaznica, cesta Vinkovci Tovarnik kod Ilače, traktori su i kod Podgrađa i Gradišta, u Virovitičko-podravskoj županiji u koloni usporavaju promet. Punktovi se, tvrde seljaci, dodatno jačaju, pristižu kombajni i strojevi za vađenje repe, morali kažu na najvišoj mogućoj razini. Pogotovo izjavom ovoga našeg ministra, nažalost, kažem našeg, zašto je ovdje iz Slavonije i sutra će se k nama vratiti, ali to nije čovjek, sa onakvom izjavom što je jučer dao, da još smo više dobili morala i ja mislim da noćas ili sutra još više traktora izaći na cestu. Ova na kiša ide u prilog i 100% se nećemo povući sada. Ovo ovdje smo svi, ajmo reći, kao braća. Braća koja isto jednako svi razmišljamo, borimo se za jednostavan agrar. Ovdje ne mogu reći sirotni, ovdje su ljudi koji žive od svoga rada i traže ono što im pripada. Nisu vam reći pod guzice koje se prodavaju za sitne novce i za sitna obećanja. Ovdje su ljudi koji žive od istinskog svog rada i bore se za svoja prava koje su im dogovorena, potpisana prošle godine u 6. mjesecu. Policija promet preusmjerava alternativnim pravcima. Ujutro i tijekom popodneva seljaci pomiču traktore i omogućavaju promet u znak solidarnosti s onima koji odlaze na posao. Tako će, kažu, biti sve do ispunjenja zahtjeva. Seljačko je nezadovoljstvo ogromno. Poljoprivredna politika i reforma domaćeg agrara doživjela je, kažu, potpuni fijasko. Jednostavno je hrvatska poljoprivreda krenula onim tijekom kako je pasalo pojedinim onima koji su opljačkali sela, opljačkali gradove, izveli kapital van i do sada još ni jedne lipe nisu vratili. Mi ćemo se zalagati u buduće da sav novac koji je iznešen iz hrvatskih gradova i sela da se vrati nazad i da jednostavno krenemo iz početka kao što smo krenuli 90. godina. Najave o mogućem odlasku traktorima na subotnji veliki protuvladin prosvjed u Zagreb Pokrovac nije ni potvrdio niti demantirao, jer kakva bi to, kako je rekao, bila strategija kada bi je unaprijed iznosio.